oni su na trenutak i zaustavili to, rubne dijelove su, ona, vidjeli smo kad su spuštali tu vodu, ali evo vidite sada vjetar ponovno, tako da nas ponovno vraća, evo i vidimo sad stvarno istinu da situacija nije dobra. Idemo sada uživo na Blidinje, onda je naš Ivan Pavković. Kakva je sad situacija u ovom trenutku? Vidimo taj dim iza tebe i puno ga je više nego proteklih dana na jednom širem zapravo području. Kakva je situacija sa vjetrom? Ima li nekakvih indikacija kada bi požar mogao biti stavljen pod kontrolu? Tako je, Saša, evo ono, dakle, što se evo može primijetiti preko ekrana, dakle, ta opožarena površina je znatno veća nego što je to bilo proteklih dana, dakle, nekih 160 hektara ovog šumskog područja. Ima tu i dijelova koji nisu samo šuma, dakle, i nisko raslinje. Međutim, požar se svakako proširio, ako znamo da je krenuo od udara groma 20, 30, 40 hektara i onda je, s obzirom da je nepristupačan teren, nije bilo dovoljno djelovanja i, dakle, zahvatio je veće područje padina Čvrsnice. Ono što je u ovom trenutku dobra vijest je zapravo da se vratio kanader iz Hrvatske. Dakle, ponovno su uspjeli poslati u poslijepodnevnim satima taj kanader da djeluje. On je malo čas obavio prvi prelet. Evo, uskoro bi se trebao opet pojaviti. Dakle, taj kanader kupi vodu sa Buškoga jezera. Ono je 41 km udaljeno i zbog toga je limitiran u svom djelovanju. Pa djeluje svakih 18 minuta koliko traje taj krug dok ode do jezera, pokupi vodu i vrati se ovdje do Blidinja i Čvrsnice. On izbacuje oko 5.500 litara vode i uistinu je velika pomoć u odnosu na helikoptere koji mogu maksimalno izbaciti oko 900-950 litara vode. Ono što je dobro opet sa strane helikoptera je što mogu uzimati vodu sa obližnjeg Blidinskog jezera, dakle ono je ovdje tik ispod Čvrsnice i dakle mogu brže djelovati u tom smislu, tako da mogu izbaciti možda i veće količine vode. Jutro smo imali 30 naleta helikoptera iz ovog entitetskog helikopterskog servisa iz Republike Srpske. Bilo je 10 preleta i dakle djelovanja kanadera. Sad evo opet se očekuje da bi kanader djelovao 10 puta jer više, kažem, ne može s obzirom na te udaljenosti koje mora prijeći i dakle limitirane energetske mogućnosti, rezervoare i sve ostalo. Ali zapravo je velika pomoć. Ali opet ono evo što smo čuli iz civilne zaštite, oni su pomoć u onom trenutku kad djeluju. To se uistinu ovdje vidi, dakle na ovim rubnim dijelovima kad se ispusti ta voda iz visine, dolazi do olakšanja, do slabijeg intenziteta tog požara. Međutim, velike su vrućine zahvatile ovo područje, taj veliki val vrućina pogodio je ovdje Blidinje. Znatno je vruće, osjetno, nego što je to bilo proteklih dana. Potom tu je kombinacija vjetra, što čini još nezgodnijom tu situaciju i za gasitelje i za cijelu ovu situaciju, tako da se nakon ispuštanja te vode opet se nekako malo iza toga opet pojave dimovi, pojavi se vatra i onda se požar opet krene širiti. I to je zapravo ono što apeliraju i civilne zaštite da bi bilo nužno djelovati kontinuirano iz zraka kako bi se ovaj požar mogao staviti pod nadzor. Kad će se on staviti pod nadzor, vrlo je teško zapravo bilo što reći, s obzirom da se on u ovom trenutku i dalje širi. Stavljen je pod nadzor onaj krak koji je silazio proteklih dana prema Masnoj Luci i koji je zapravo pričinjavao najviše zabrinutosti i on je potpuno pod nadzorom. Tamo su raspoređene ekipe koje kontinuirano posipaju to zemljište sa vodom, dakle sprečavajući da se požar ponovno potakne. S druge strane, na ovaj ovdje dio gdje vidimo ovaj veliki dim nije moguće uopće se uspeti za ljude i ono jedino što oni mogu je praviti koridor negdje u podnožju. Ako bi se taj požar spustio na niže dole prema kućama da bi mogli djelovati na tom području, dakle natapaju na tu površinu vodom i na taj će način spriječiti da on siđe prema kućama, tako barem očekuju. Ako bi dakle došlo do spuštanja tog požara, evo vidimo sad i opet ovdje kanader koji je doletio iz Zadra malo prije, koji dakle donosi vodu sa Buškoga jezera. Ono što je zapravo još valja za reći je da dakle stalno puše i vjetar, ali on sjeverac, dakle on tjera i dim i ovu vatru dakle u suprotnom smjeru uz padinu, iako se ona širi i dolje. Međutim, ono što bi bilo nezgodno je da se zapravo vjetar okrene na jugo i to bi zapravo tek predstavljao pravi problem. Ovdje se nadaju da do toga neće doći, a evo da će i uz pomoć ovoga kanadera koji je ponovno došao i uz pomoć dakle djelovanja helikoptera koji bi trebali kasno poslijepodne opet uključiti, da će uspjeti barem usporiti širenje ovoga požara, da će se u tom razdoblju uspjeti osigurati nekakva kontinuiranija pomoć idućih dana kako bi se požar u Parku prirode Blidinje, koji ne predstavlja dakle još uvijek opasnost za ljude i naselja, ali je velika ekološka šteta, s obzirom na riječ u Parku prirode, da će se uspjeti dakle ipak idućih dana nekako jačim djelovanjem iz zraka suzbiti. Da, Ivane, hvala ti puno na javljanju, pratit ćemo razvoj situacije. Na terenu su, dakle, kao što smo već i rekli, dakle, i vatrogasci i dobrovoljci su se
pridružili. Dakle, doista se nadam da će se staviti pod kontrolu.